Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite emisiju Izvan okvira. Večeras ćemo o jednom dijelu domaće IT scene s naglaskom na odnos IT sektora i obrazovanja, koje su tu mogućnosti i koliko su naše škole uopće spremne na transformaciju. Mi danas, kad je riječ o umjetnoj inteligenciji, sasvim sigurno živimo scene koje smo viđali samo u znanstveno-fantastičnim filmovima prije 50 godina, a puno toga nas još čeka. Večeras je s nama jedan od naših najuspješnijih IT poduzetnika i ulagača, između ostalog izvršni direktor tvrtke Fotomat i tvorac istoimene najpopularnije svjetske aplikacije za izračun matematičkih zadataka, Damir Sabol. Dobar vam večer. Dobar večer. S nama je večeras i kreator projekta koji učenike uči umjetnoj inteligenciji i robotici, direktor startupa Marin Trošelj. Dobar vam večer. Dobar večer. Puno pitanja za vas koji ste zapravo puno pridonijeli kada govorimo o korištenju dakle, IT tehnologija i obrazovanja. Dakle, jedna od glavnih tema, odnos IT sektora i obrazovanja. Kako procjenjujete situaciju u Hrvatskoj, gospodin Sabol? IT sektor se temelji na zapravo znanju. I to ono, vrhunskom znanju i da bi zapravo bili uspješni u IT-u morate biti jako dobri u obrazovanju, mislim proći kroz, zapravo dobiti pravo znanje, evo to je to. I sad, pitanje obrazovanja u Hrvatskoj je naravno ono, velika tema, već godinama velika tema. Mi se... I vrišti za reformom? Ja bih rekao da, apsolutno. Ono što mi radimo, evo što STEMI radi, je nekakva vrsta reforme. I mislim, ono, ja sam nekako odustao od toga da, mislim, taj sustav mijenjati, to nije nekakav, ne vjerujem da baš donosi dobre rezultate, ali ako napravite pravu stvar, ako pristupite na svoj način sa svojim projektima ili svojim proizvodima, mislim da se tu može puno napraviti. I dobro, tu promjene ne moraju nužno dolaziti, da tako kažemo, dozvu, dakle, od ministarstva koje samo mijenja obrazovni sustav, već evo, i s inicijativama iz privatnog sektora. A mislim da sve više se to i dešava. Gledajući što se i u svijetu dešava, gledajući što tehnologija donosi, gledajući zapravo da danas svatko tko želi može naučiti sve. Ima na internetu puno besplatnih resursa. Naravno, uvijek je dobro ići dobiti pomoć. Uvijek je dobro koristiti baš programe koji se... Svi traže manuelse i know-how, evo uskoro i za ove građevinske radove, budući da nema majstora, set znanja je na internetu. Pa je, ali opet trebate ono to dobro savladati, ne? Ali, praksu. Da, dobru praksu imati, ali zapravo znanje je danas puno dostupnije nego ikad bilo. Ne? I puno se lakše distribuira. Gospodin Trošelj, da krenemo na konkretno, dakle, zaključeno je prvo izdanje pilot projekta Škole budućnosti, iza toga stoji STEMI i InfoBip. Kako ste zadovoljni, dakle, više od 1000 učenika, ako se ne varam, 60 škola imali su doticaj sa posve novim načinom znanja koje koristi umjetnu inteligenciju? Tako je, da. Pa, ja volim reći da je onako ključ u obrazovanju i trebamo djeci staviti velike izazove da bi postigli velike uspjehe. Naša zadaća je zapravo napraviti most između tehnološkog sektora i škola i zapravo uzeti tehnologije iz industrije i da se klinici počnu s time igrati u školi. I zapravo uvijek gledamo kako napraviti cijelo okruženje da nas djeca zapravo mogu iznenaditi šta se mogu napraviti. I mi smo osobno prezadovoljni jer počelo se raditi
raditi negdje tek u četvrtom mjesecu i djeca su u 2-3 mjeseca savladala stvari što inače inženjeri se školuju godinama i onda još godinama rade i u industriji da bi tako nešto napravili. Mi smo imali klince od 5. razreda osnovne škole do srednje škole koji su radili chatbotove pogonjene na umjetnoj inteligenciji da bi rješavali globalne probleme u njihovim lokalnim sredinama. Mm-hmm. Da pojasnimo, chatbot je dakle računalni program, ako bi ja to tako dobro rekla, koji na neki način automatizira određene zadatke. Tako je, da. Znači, to je računalni program s kojim vi možete razgovarati kao sa, recimo, osobom. Naprimjer, ako imate svoj pizza restoran i dobivate jako puno narudžbi za pizzu, možete napraviti chatbota koji priča sa korisnicima i prima naprimjer, narudžbe što se želi napraviti. Dakle, na određeni način mi već danas chatbotove koristimo u svakodnevnom tako, poslovanju. I zapravo nas je zapravo fasciniralo koliko su djeca sjajna rješenja napravili od klimatskih promjena, od toga da ljudi zdravije žive, i to ono cijeli projekt se zvao Škola budućnosti, jer želimo da djeca u školama malo više se okrenu u budućnosti, da počnu inovirati, da shvate da ne idu u školu samo da bi dobili dobre ocjene ili dobre poslove, nego da bi naučili rješavati probleme u društvu, a problema je jako puno. Postoji li kod nas taj problem, mislim postoji, taj neki strah i otpor od novih tehnologija, i sad vidimo da djeca brzo kliknu i da zapravo preuzmu odmah nove tehnologije, pa se onda to odmah govori da su oni ta generacija, da je to sve brže. A vidimo da ponekad kada se inače uvodi i informatizacija u određeni sektor gdje se radilo na stari način, to ljudi ne prihvaćaju svi tako brzo. Sigurno postoji otpor novim tehnologijama. Mislim, i taj otpor nije neočekivan, niti nije nerazuman otpor. Otpor je zato jer tu se dešava nešto novo. To treba duboko razumjeti. Možda nisu svi bili u prilici zapravo sresti se s tim novim tehnologijama, savladati ih. Tako da za uvođenje novih tehnologija nije samo bitno uvesti nove tehnologije, nego pripremiti taj sustav na uvođenje tih tehnologija. Educirati. I mislim, unosi to i veliku nesigurnost, jer ljudi koji su pa čak i jednim dijelom automatizmom do sad radili neke poslove, moraju to učiti na potpuno novi način. Pa da, mislim, morate promijeniti način na koji radite. I sad, mislim, nova tehnologija znači vi morate raditi na drugi način. Ta tehnologija radi nešto drugačije, nešto možda radi umjesto vas. Vi morate vidjeti kako zapravo tu tehnologiju najbolje iskoristiti i kako je zapravo najbolje, ne znam, uklopiti u taj sustav. I to nije, često nije to jednostavno, ali ta nova tehnologija je zapravo onda vrlo brzo i prihvaćena i vjerujem da će zapravo naći dobar put bez obzira na te prepreke. E sad, kad govorimo o nekakvoj poveznici novih tehnologija i kreativnosti, vidite li vi tu poveznicu u načinima na koji se treba mijenjati naš obrazovni sustav? Mi smo imali cijeli set tema zadnjih nekoliko godina. Jedna od tema oko koje je bilo jako puno polemike, može li nastava i na koji način produbiti kritičko mišljenje, što je važno za jednog kvalitetnog građanina, pa evo, mogu li nove tehnologije, upotreba umjetne inteligencije, dakle, potaknuti kreativnost? Mislim, ja bih rekao da te tehnologije ne postoje bez kreativnosti. Ono što smo mi zapravo napravili, mi smo napravili vrlo kreativna rješenja i mi radimo vrlo kreativna rješenja. Tako da ta kreativnost ide ruku uz ruku s tom tehnologijom. I ja isto ne volim, mislim, mi kad pričamo o našim proizvodima, naši proizvodi nisu rezultat samo rada inženjera. Dakle, nije to samo visoka tehnologija, to je dobar dizajn, to je dobar marketing, to je dobro korisničko iskustvo. I nema više dobre tehnologije bez multidisciplinarnog pristupa i bez i ovog dijela koji koristi će učiniti, koje promjene će donijeti. Pa da, mislim, treba razumjeti, psiholozi, sociolozi,
To je ovoga sve potrebno, dakle multidisciplinarni pristup i kreativnost da bi zapravo ta tehnologija donijela nove proizvode i stvarnu korist. Mm-hmm. Gospodin Trošar, kad ste počeli sa startupom i dominantna tema je bila i dakle to područje robotike, s kojom idejom ste bili vođeni? Pa naša prva ideja je zapravo bila napraviti platformu za projektno učenje iz STEM područja. Ja sam zadnjih 10 godina sam bio radio u Išnjanu sa djecom u kampovima znanosti i tamo bi imali cilj tjedan dana napraviti neki projekt iz svijeta tehnologije. I stvar što prvo bila motivacija da smo vidjeli, ok, u školi jako puno učimo teorije, a djeca ne znaju kako to primijeniti, to znanje. I onda smo rekli, ok, ajmo djecu naučiti tehnologiji, tako da je cilj napraviti neki projekt. Ali taj projekt mora biti onako biti izazovan da se vi naježite kad kažete, ok, idem sad napraviti nešto ludo. Mora biti strast u igri. Tako je, da. I tu je robotika kao takva je vrlo zahvalna, jer je emi nešto opipljivo i emi nešto živo. I kad vi, ne znam, danima to programirate i kad to sastavite, kad to oživi, to je zbilja, ajmo reći, jako dobar osjećaj. I mi smo zapravo program robotike smo razvili sa američkim partnerom, tako da 5 godina smo to radili i razvijali, ali poanta je kad ljudi pričaju o robotici, robotika nije samo sastaviti robota i programirati ga da on nešto radi. Mi smo pokušali napraviti, simulirati djeci osjećaj rada u tehnološkoj tvrtki. Znači, kako kad se napravi neki rad, kako se taj rad treba prezentirati, kako inženjeri mogu, trebaju međusobno komunicirati, kako se pišu inženjerski zahtjevi, kako kad imate neku ideju to dizajnirati na računalu. Tako da, mi smo razvili program inženjerstva kroz prizmu robotike gdje djecu vodimo kroz iskustvo rada u tehnološkoj tvrtki. Pokušavamo zapravo da od najranijih nogu da zapravo shvate kako je rad u tehnološkoj industriji može biti jako, jako zabavan i da ih privučemo u to područje. Kad promatrate vertikalu obrazovanja kako ste vi završili, koliko u takvoj jednoj vertikali može biti prostora, odnosno pa evo za takve kreativne spoznaje, ili je to isključivo nešto što dolazi izvana, što je izvanškolska aktivnost, što su dodatni sadržaji? Pa mislim, sad, ja kad gledam moju djecu kad oni idu u školu i moraju tamo sjediti, ne znam, 6 sati, 7 sati u klupi. U stavu mirno. I slušati i to sve naučiti na pamet. Mislim, ne sve naučiti na pamet, ali puno toga naučiti na pamet, to nije način kako ja vidim da bi obrazovanje danas trebalo izgledati. Moje obrazovanje je isto bilo takvo, naravno. Međutim, ono što sam ja pokupio na fakultetu, ja sam se bavio sa strane, naravno, ovim nekim, radio neke projekte sa strane, neke prve male biznise pokretao. I zapravo sam sam, dosta toga sam sam napravio, a ono što sam s fakulteta zapravo najviše donio je bilo to da me fakultet približio budućnosti. Ja sam na fakultetu, to je bilo već sad, ima 30 godina, prvo se sreo s internetom, malo nešto manje ovoga. Prvi put sam se sreo s internetom i to je bilo, to je meni pokazalo put u budućnost. Dakle, nije mi toliko fakultet dao znanja teoretskog, nego me stvarno mi je pokazao nekako put da, u budućnost. Da, to su kao osnove pismenosti. A što kažete, dakle, postoji jedan taj veliki fokus na vrednovanje, na ocjenu, pa evo imamo i taj poremećaj poplave, inflacije odlikaša. Je li to nešto što je zapravo dosta iskrivljen fokus, pa onda imamo i razno raznih poremećaja jer nemaju sve škole iste kriterije, pa imamo boljih i loših odlikaša i ovi koji su dobri s vrlo dobrom ocjenom pa se ne mogu upisati tako. Pa, ja tu imam dosta, sam reći, radikalno mišljenje. Jer mislim da biste ukinuli ocjene. Mislim, sigurno bi raspravljao o tome, ako ništa, ali
stvar mislim da je cijeli sustav je jako, jako volim reći da je postao opsjednut mjerenjem i mi pokušavamo sve čim bolje i preciznije i izmjeriti, a zaboravili smo one komponente koje nas čini ljudima. Mm-hmm. A to je na primjer razvoj strasti. Znači, meni osobno je u obrazovanju puno bitnije razvijanje strasti, da se klinac ono zbilja zapali za nešto. Znači, mm-hmm. Djeca su istraživači od kad se rode i mi nekako ovim strukturom i zadanim okvirima im to tu im procesu ubijemo. I ja mislim da nama zapravo treba ono drugačiji okvir, uopće drugačija paradigma obrazovanja koja neće toliko biti opsjednuta mjerenjem i evoluiranim ishodima učenja, nego da recimo da više slobode učiteljima da rade svoj posao i da se ono zbilja fokusiraju kako u djeci razviti strast. Jer svako dijete je drugačije, ima neke drugačije interese i tako dalje i treba slobode da se toj djeci prilagodimo. Ova moderna i popularna psihologija puno govori o strastima i par naslova knjiga u smislu slijedi svoju strast. Gospodin Sabol, vi ste sigurno svoju strast slijedili. Tvrtka Fotomat i slavna aplikacija, tko za nju ne zna, dakle svim poznavateljima ovih domaćih IT uspjeha, to je sigurno poznato, dakle da ocrtamo konture tog uspjeha. Ajde recimo da su neke stvari mjerljive i u brojevima. Aplikacija je osvojila svijet, koliko puta je iskorištena, koliko milijuna i milijuna, imali ste više rundi investicija vezano za Fotomat. Da. Da, mi smo zapravo krenuli s aplikacijom 2014. godine kao s jednim eksperimentom. I to je bio eksperiment, kreativni eksperiment gdje smo mi htjeli ono nešto napraviti. Kad sam ja sinu ispravljao zadaću, onda sam mislio možda se to može napraviti za roditelje, malo pomoći roditeljima na način da se iskoristi mobilni telefon i kamera mobilnog telefona da snimi matematički izraz i riješi, provjeri matematički izraz da li je dobro riješen, ali onda i pokaže kako se taj matematički izraz rješava. To je bila osnovna ideja. Dakle, ne samo rješenje, već edukativno. Pa i postupak i ovo što danas radimo nevjerojatne stvari. Mi zapravo danas aplikacija može pokazati video objašnjenje sa umjetno generiranim glasom. To je kao digitalni nastavnik. I stvarno ono, mislim, nevjerojatno dokle smo došli i što i kakav je tu potencijal. Mi smo u tih, koliko je sad to, 7 godina, 250 milijuna preuzimanja, više od 250 milijuna preuzimanja aplikacije u cijelom svijetu. Da. Globalno, i to su desetine milijuna korisnika koji svaki mjesec koriste aplikaciju. Sad. Da, ona se brojke svako su malo dosta nadograđivala? Pa, kontinuirano. Mm-hmm. Mi smo krenuli, ta aplikacija je bila atraktivna, ali dosta loša u početku. Međutim, to je vrhunska zahtjevna tehnologija, to je zapravo i proizvod koji treba graditi ono, korisničko iskustvo, znanje koje je unutra ugrađeno, te sve nove mogućnosti. To je ono, kontinuirano smo mi dodavali i sad, mislim, mi sad danas imamo 140 zaposlenih koji zapravo rade aplikaciju. Niste nikad naplaćivali jeste? Aplikacija je besplatna i dalje. Međutim, mi naplaćujemo određeni sadržaj. To konkretno recimo u Hrvatskoj ga nema, uopće nema, ne naplaćuje se. Međutim, u Americi naplaćujemo posebni sadržaj koji smo kreirali i koji je vrlo vrijedan sadržaj za učenje. To naplaćujemo u obliku pretplata i to je lijepo krenulo, moram reći. Je li taj izum netko, pretpostavljam da je, kopirao ili imitirao? Naravno, pa mislim danas... Cijela serija nam... Danas, pa to je onaj... Mislim, mi smo prvo imali jedinstvenu tehnologiju, ali i onda smo izgradili brand. Dakle, mi smo poznati, valjda svaki srednjoškolac u Americi zna za nas i koristi našu aplikaciju. Mi smo se zadržali zapravo tu, iako imamo žestoku konkurenciju. Ja to objašnjavam, mi kao da igramo, ne znam, četvrtfinale svjetskog prvenstva.
I onda, mislim, to je taj nivo, ono, ozbiljno, svjetska razina, ali naš proizvod je dalje, ja vjerujem, najbolji u nekim segmentima i radimo na tome da bude još bolji. Vi ste i ulagači, evo, prepoznali ste, dakle, itekako rad Stemija koji ima novu rundu investicije, tu ste stali za njima i Infobip također. Kako procjenjujete gdje treba uložiti novac, odnosno koji proizvod treba podržati? Pa procjenjujem na temelju mojeg iskustva, na temelju onog što mislim da će zapravo biti uspješno. U slučaju Stemija, moram priznati, nije samo nekakav financijski motiv. Motiv je da to je jedna ekipa koja radi ono nešto jako dobro i nešto što je korisno za ovu državu, nešto što je korisno za djecu, nešto što sam ja osjetio da ako ja tu uložim, nije samo da će to, ja mislim da je to jedna dobra poslovna prilika. Nešto što će učiniti društvenu korist, evo da tako kažem. Da, tako je. Ne? I mislim da je to isto moj nekakav, ono, kako da ja nekako vratim ovaj taj uspjeh koji sam zapravo doživio i koji imam i kako mogu to podijeliti s drugima, kako mogu potaknuti takve dobre projekte. Tako da ja mislim da je to dobra poslovna prilika, ali prije svega to radim zato jer mislim da se tu radi nešto vrlo korisno i vrijedno i ono, drago mi je tako mlade ljude koji nešto takvo grade podržati. Gospodin Trošalj, ko sve stoji iza Stemija i koji je sad sljedeći fokus nastavak škole budućnosti? Mislim, od tima ili... Od tima, da, ekipa koja je... Sadnici je desetak, vodstvo neko je uz mene Slobodan Velikić partner, Marija Šutalo koja se brine da operacije su sve super funkcioniraju, onda imamo Fran, Luka koji rade u developmentu, sad smo baš zapošljavamo novog učitelja, edukatora i širimo tim. Još uvijek smo mali, sad kad smo imali event je da mi rekao da ono, kad smo pokazali posao koji smo napravili, da to izgleda kao da je napravilo... Samo desetak ljudi stoji za to. Kao da je napravilo 50 ljudi, a mi smo još uvijek dosta mali tim, ali smo, mislim, stvari, svi dijelimo zajedničku strast, a to je, to je da želimo zbilja unaprijediti obrazovanje. Ja osobno mislim da je unapređenje obrazovanja jedan od glavnih civilizacijskih izazova i da svi problemi, većina problema koje se suočavamo srž je obrazovanje i moram samo reći da je ono velika čast da je recimo tvrtka Infobip prepoznala to što radimo i da je velika čast da je Damir se isto isključio jer onako imati poslovni uzor koji s tobom dijeli i vrijednosti i viziju je koliko velika čast. Je vama zapravo realno posao odskočio s pandemijom? Govorim to jer je objektivno bilo, ne znam, više od 1,6 milijardi učenika diljem svijeta u jednom trenutku ove pandemije. Nije moglo pohađati školu, dakle sve se na neki način preselilo na mreže, na online, pa su se tako i neke aktivnosti u tom smislu produbile. Pa nas osobno je jako zakočilo. A zašto nas je zakočilo? Zato jer proizvod s kojim smo izašli na američko tržište je robotički proizvod, ima hardware, podrazumijeva da djeca to rade u učionicama, a djeca nisu bila u učionicama. Evo samo da ilustriram primjer, mi smo se ono godinu dana bili pripremali početkom 2020. Zatvorili smo bili crowdinvesting kampanju i krenuli smo prodavati. U nekih dva tjedna smo došli do 20% cilja za cijelu godinu. Baš je onako super krenulo i onda je došao lockdown i škole počele zvati i otkazivati. Mislim, to su bili trenuci gdje sam si ono iz kože iskočiti i ono šta sad napraviti. Međutim, ono, bacili smo se na glavu i izgurali smo i danas smo prisutni u 18 saveznih država u Americi. Pregovarali smo sa velikim školskim distriktima, ušli smo u 12. najveći školski distrikt u Americi koji sam ima 130 tisuća učenika.
da sa Boston Public School smo u razgovorima i sve su oni rekli, ajde, ono, uzet ćemo sad nešto malo, ali ajde sad čekajte da vidimo kakva će biti situacija sa školama. Vrijeme nesigurnosti. Da, tako da zapravo kad smo izbacili ovaj program umjetne inteligencije, kad smo pilotirali, tu smo u Hrvatskoj dobili ogroman odaziv, toliko da smo morali zaustaviti prijave, preko 250 prijava. I to smo puno lakše mogli ispilotirati i testirati, tako da sad ćemo sljedeće godine projekt škole budućnosti što smo tu u Hrvatskoj razvili skalirati na američke škole. Gospodin Sabol, općenito ICT sektor je dobro preživio ovo korona vrijeme koje još uvijek traje, naravno. Čak se vidjelo da oni koji u bilo kojim drugim branšama se nisu uspjeli digitalizirati, da su puno izgubili u ovo vrijeme. Je li sad to i neka svojevrsna korona revolucija u tehnologiji? Mislim, IT sektor je, ja bih rekao, izvrsno prošao. Mislim, nije mi drago to reći, ali to je tako. Isto naši proizvodi, fotomat aplikacija je iznimno bila korištena. Mi smo imali velik skok u koroni. Zašto? Zato jer su djeca kod kuće, nema im kog pomoći, roditelji ne znaju što bi. I naravno neki da uzmu... su imali ideje da im treba honorirati što su podučavali djecu. Mislim, potpuno se sve okrenulo, ne mislim, ono, bilo je nekim roditeljima baš jako teško, ne? I to su bili nemogući uvjeti za puno ljudi, međutim, IT sektor sam po sebi je dobro tu prošao. Zato jer sve se moralo napraviti na daljinu, sve se moralo napraviti automatizirano i naravno IT sektor je tu svoje odradio. Bio je prvo malo neki, naravno, šok, ali onda je sve krenulo, veća potražnja nego smo se zapravo mi i nadali. I sad, naravno, to je veliki šok bio općenito globalni, ekonomski, međutim, mislim da su se tu i neke dobre stvari pojavile. Recimo, izgleda da se ne mora svaki dan ići raditi na posao, može si od kuće raditi. Da, office je donio mnoge blagodati. Da, mislim dosta će to promijeniti. Ja vjerujem, bit će tu sigurno pozitivnih pomaka i pozitivnih stvari koje su se tu desile. Ali ne zamjenjuje je očito taj eye-to-eye kontakt i ta neka blizina. Evo, baš smo vidjeli u cijelom nizu istraživanja koje su ukazala na to da je ta izoliranost, evo pa čak i kod učenika, da pojačava tjeskobu. Evo, slažete li se s tim da i u branšama, kad govorimo o softverašima, ljudima koji mogu sami sa sobom raditi u četiri zida, da je ta socijalna komponenta iznimno važna? Pa, i jako je važna. Sad nije moja područje struka, pa ne bi sad ulazio u taj dio. Ono što, psihološki presjek. Da, u psihološki presjek. To su radili istraživanja, ali ono što mogu komentirati je recimo, kad smo pilotirali ovaj program umjetne inteligencije, mi smo učenicima organizirali online konzultacije gdje su pravi inženjeri iz industrije njih mentorirali u izradi njihovih projekata. I dosta tih konzultacija sam odradio jer želim vidjeti kako djeca reagiraju, kako im se sviđa proizvod. I htjeli smo djecu uključiti u razvoj programa, da oni nama govore šta je dobro, šta nije. Jer meni je onako suludo da razvijamo obrazovni sustav, a niko djecu ne uključi u dizajn tog sustava. Da, doista djecu niko ništa pita, to je krajnji korisnik. Ali uvijek bi svake konzultacije bi započeo s pitanjem, je vam gušt biti doma, tko jedva čeka se vratiti u školu i svi su dizali ruke, želimo u školu nazad. Pa se volim našaliti da pandemija možda napravila nešto dobro, da djeca opet zavole biti u školi. Odnosno da osvijeste te neke stvari koje dobivaju iz škole, jer škola nije samo radi znanja, nego i odgoja i razvijanje socijalnih vještina. Pola minutice imamo pauzu, nastavit ćemo razgovor.
Nastavljamo razgovor u Izvan okvira s Marinom Trošaljom i Damirom Sabolom. Dakle, ako nanižemo ove ICT uspjehe domaće, Nanobit, Infobit, Infinium, Porsche, Digital 5, Microblink, Fotomate, dakle, doista imamo cijelu jednu seriju domaćih tvrtki koje su uspješne na globalnom tržištu. E sad, tu sad postoje razno razne i pretpostavke i čak i neke šale da su uspješni zbog toga što evo država ih nije stigla do kraja birokratski regulirati, ni ih još stavila u neke okvire. Ali uvodno za pitanje, evo gospodin Sabol, poduzetnički gledano, imate li kočnica zbog onoga što poduzetnici često govore, birokratiziranosti i ono, bili to negdje drugdje se sve lakše odigralo? Mislim, sigurno da imamo kočnica. Ono što se dešava je da se mi pokušavamo fokusirati ne na kočnice, nego na prilike. I zapravo, onako kako ja nekad to objašnjavam, ja velim, mi smo uspješni zato jer smo iz Hrvatske i zapravo uspješni smo usprkos tome što smo iz Hrvatske, ne? Tako da, zašto? Zato jer smo iz Hrvatske. Nisam siguran da bi ovo što smo napravili mogli napraviti u, ne znam, Silicijskoj dolini. Zato jer ne znam da li bi ti inženjeri radili za nas ili bi radili za Google ili Facebook ili za koga drugog. Tako da je to bila jedna prilika. Da, bila je prilika za dobiti najbolje ljude za raditi na proizvodu koji je postao najbolji proizvod u svijetu. S druge strane, da li ima kočnica? Ima jako puno kočnica, još uvijek. Međutim, to što mi radimo, ti proizvodi, velim, to su svjetski proizvodi i onda oni mogu nadvladati te prepreke koje se tu... Da, jer vama je tržište zapravo cijeli svijet, pa stoga i takav uspjeh. Mislim, nama je tržište svijet izvan Hrvatske. To je tržište i tako sam se ja postavio sa ove zadnje dvije tvrtke i skoro svi prihodi su iz svijeta i mi zapravo ne ovisimo više o nekakvim lokalnim uvjetima. Ovisimo o tim mladim ljudima koji su tu. Bilo je jako puno, bilo je inicijativa konkretnih prema državi kako država može pomoći ICT sektoru. Država se često zna, dakle u vrhu vlasti se često znaju pohvaliti jer je doista to sektor koji raste, sustavno raste i pridonosi. I sad postojale su tu i nekakve konkretne ideje koje se tiču i izmjene porezne politike. Pa mislim, činjenica je da su u IT-u visoka primanja. Nije nama konkurent nekakva lokalna tvrtka, nama su konkurenti čak i najveće svjetske kompanije i mi moramo ponuditi ljudima, najboljim ljudima, uvjete koji su, mislim, na razini uvjeta koji se zapravo dobivaju u Europi ili blizu tih uvjeta. Naravno, u Hrvatskoj onda jeftiniji život. Mislim, Hrvatska je super mjesto za život. Sa dobrim primanjima, ja bi, ne bi, zapravo nema razloga odlaziti negdje. Ali inače, kad govorimo o tim cijenama, dakle, plaćama u IT sektoru, one jesu ko neki nadstandard, odnosno više su od prosjeka, pa netko ko ne shvaća tu problematiku i kako je teško uopće zadržati ljude, zapravo zadržati, ne morate ih ni fizički zadržati jer mogu biti u Hrvatskoj, živjeti i raditi za bilo koga u svijetu. Međutim, novac tu ipak jest faktor. Pa mislim, oporezivanje visokih plaća je ogromno. To je činjenica. I ispada da je ljudima jeftinije i puno porezno, puno bolje raditi za neku stranu tvrtku nego za hrvatsku tvrtku. To je paradoks koji postoji, nažalost se ne adresira na primjeren način. I s druge strane, stvarno, to oporezivanje je iznimno, stvarno jako, jako visoko. I to, ja ne razumijem, mislim, taj način oporezivanja gdje se radi znanje, oporezuje, dok recimo, ne znam, ako
iznajmljujete apartman, to je minimalni nekakav porez. Paušal. Ne? Pa da, i onda to iskrivljuje taj nekakav sustav vrijednosti i ono zapravo što ljudi prema čemu bi trebali ići. Ljudi bi trebali ići prema znanju, prema zapravo kreiranju boljeg života na temelju svog znanja i vještina. Međutim, porezno tu baš nismo najusklađeniji. Ne? I to nije baš dobro. Ima nekoliko stvari koje bi tu mogli napraviti od dodjele. Da si spominjala i ova neoporeziva 13. plaća. Pa mislim, smanjiti poreze svakako. Ja bih rekao, najbolja stvar bi bila da se može neoporezivo davati zaposlenicima udjele u tvrtki. Evo, to bi bio po meni najbolji potez. To je sad još komplicirano, zna biti zahtjevno, pravno i tako dalje. Evo, vaše zaposlenici već jednim dijelom jesu, dakle, vlasnici udjela. Jesu i od početka mi imamo taj program. Mislim, mi imamo i tvrtku u Americi, pa je to puno lakše napraviti kroz te neke američke standardne zapravo procedure i propise koji su ono dugo na snazi i ne diraju se. Ali da, zaposlenici kod nas imaju pravo na udjele i to je vrlo važna komponenta jer mi želimo dijeliti uspjeh s njima. A i oni ono, zapravo gledaju kako da budu dio nečeg uspješnog. Tako da je to na obostrano zadovoljstvo. Mm-hmm. Marine, kakva su vaša iskustva kad govorimo o tom odljevu mozgova? To je doista velik problem. Kažete, ekipa s kojom radite ima strast, ima interes, malo vas je, imate sjajne rezultate. Je li bilo odlazaka, prelazaka, ponuda iz drugih tvrtki? Pa je, da. Mislim, bilo je čak ekipa koja je prvobitno osnovala tvrtku je išla nekim svojim putem, jer mi tada još nismo bili u fazi gdje smo mogli, zadovoljiti želje i potrebe ljudi da stvore familiju i takve stvari. To je jedan veliki izazov za tvrtke koje tek stasaju, ali... Da, to je ta razina kvalitete života, znači to nije samo novac u igri, već vjerojatno i dnevni ritam i pitanje koliko radite i kakva su radna vremena. Pa da, jer mislim, rad u startupu je jako intenzivan, znači... Mm-hmm. Doslovno ono u prosjeku. Tu se rađa posao, kad se rađa posao. Da, to je onako, ono, zna biti po preko 12 sati dnevno, vikendima, za nešto što ćete vidjeti povrat možda za 5 do 10 godina, ako. Ako bude uspješno. Da, ako bude uspješno. Tako da je to ja vam reći, ono, jako puno odricanja, ali on, ta neka jezda koju smo okupili je svjesna zašto to radimo. Znači, meni je prva motivacija, unaprijediti obrazovanje, to unapređenje društva kroz unapređenje obrazovanja, napraviti najbolji proizvod što možemo, a onda ako dobro radite to što radite, ako ljudima donosite vrijednost, onda će doći i kapital. I mislim da je onako jako, ono što želimo djeci osvijestiti, da danas nije bitno gdje se nalazite. Znači, bitno je da probate, da budete ustrajni i na kraju ono što vas dijeli od uspjeha je trenutak kada odustanete od toga. I to mi pokušavamo djeci malo. Puno startupova se pokrene, ali naravno ne dožive svi opstojnost. Pa je, to je visoko rizičan poduhvat. Nije svako ni spreman za takvu vrstu rizika, nema svatko ni životne uvjete da se može upustiti u tako nešto i toga treba biti svjestan. Kako ja, nisu svi rođeni da budu poduzetnici, biti poduzetnik je do svako stresno. Suočiti se cijelim nizom izazova. Da, da. E sad, govorili smo o odljevu mozgova, ali samo još po pitanju te radne snage. U smislu, je li alarmantno nedostaje radne snage kod nas? Mislim, uvjetno rečeno radne snage, ne rade fizički, dakle intelektualni je posao. Kada govorimo o IT sektoru? Pa sigurno da nedostaje. Mislim, moglo bi se zaposliti, ja mislim, 5 puta više ljudi da ih ima na tržištu. Međutim, to je poduzetništvo. Mislim, vi morate moći privući ljude, morate ih naći, mislim, morate ih školovati. Mislim,
kroz sustav kako oni kod nas rade, oni uče i stječu iskustvo. Mi tu radimo i most prema Americi, tako da ova iskustva iz Amerike, iz Silicijske doline prenesemo u Hrvatsku i to je jedna prilika za učenje. I mi radimo proizvod na svjetskoj razini. Dakle, ono, svjetski proizvod i to privlači ljude. Nama je možda nešto lakše privući ljude, međutim, to je izazov, da, kako naći prave ljude. U Hrvatskoj definitivno nemamo dovoljno kadra. Samo bih vas još malo pitala oko strukture zaposlenih. Je li to dominantno muški posao ili je to predrasuda? Pa mislim, inženjerski posao je još uvijek dominantno muški. Koliko vi imate u postotku cirka žena? Ja mislim da imam oko pola žena. Aha, onda. Da, ali mislim, doista, nije ta IT industrija, to isto moramo, to je malo predrasuda da je IT industrija samo inženjerska industrija. Ona se naravno temelji na visokoj tehnologiji i inženjerstvu i tu, nažalost, imamo manje žena nego bi htjeli ili vidjeti, ili nego ja mislim to je super prilika i vjerujem da će iz teme pomoći da tu imamo i više žena. Međutim, kao što sam rekao, imamo i druge segmente tu koji zapravo su isto toliko važni koliko inženjerski segmenti. Tu su žene možda sklonije tim drugim segmentima. Mislim, kad pričamo o tome, o kadru, tu imamo ljudske resurse, mislim, koje evo, žene se najčešće, koliko vidim iz prakse, tim dijelom bavi. Imamo, to su fine socijalne vještine i znanja. Da, mislim, i to je ključno za informatičke tvrtke. Imamo, velim, izgradnju proizvoda. Sociologija je tu strašno bitna. Mislim, to su milioni ljudi ili desetine miliona ili stotine miliona ljudi koji imaju interakcije s vašim proizvodom. Psiholozi, marketing, kreativa, dizajn. Dakle, IT industrija nije samo inženjerska i tu imaju svi podjednake prilike i prostor za sebe. Htjela bih se malo dotaknuti jedne teme. Dakle, u uvodu sam rekla, mi danas živimo nešto što smo mogli gledati prije par desetljeća u SF filmovima. Dakle, to više nije pitanje budućnosti, već je i sadašnjost. Po pitanju razvoja umjetne inteligencije, hoće li ljudski um i svijet biti dostižni za kopiranje ili za neku vrstu simulacije, ili to već je nešto što živimo? Pa dobro, teško je to reći. Postoje puno nagađanja do koje razine će se razviti ovaj umjetna inteligencija, kad će ta biti točka singulariteta i tako dalje. Ja se ne bih htio igrati Babe Vange nagađati, ali ono što je činjenica je da sada živimo u četvrtoj industrijskoj revoluciji i industrija se počela se brže i brže transformirati. Umjetna inteligencija napravit će transformaciju sličnu kao što je napravila, recimo, pojava struje ili pojava parnog stroja ili, recimo, pojava računala. Znači, ona će kompletno promijeniti način na koji radimo, na koji živimo. Mnogi poslovi će nestati i s druge strane, mnogi poslovi će nastati. I zato je, ljudi će sve više početi imati interakciju sa strojima, počet će više komunicirati sa algoritmima. I onda je ono što mi mislimo da je zapravo jako važno da djeca počnu od najranije dobi učiti kako ti sustavi funkcioniraju, kako ti sustavi se grade, jer tehnologija jako utječe na naše živote, a to nismo ni svjesni. Vidjeli smo sad što se, recimo, sa Facebookom napravilo. A, to ćemo posebno isprokomentirati. Da, o tome ćemo kasnije. Ali važno je da djeca ne budu samo konzumenti tehnologije, jer djeca danas percipiraju svijet kroz mobilne aplikacije. Znači, to je kao ono filter da imaju na naočale i oni na kompletno drugačiji način komuniciraju, rade, uče nego što smo to radili mi. I to se trebamo, osvijestiti i trebamo pružiti prilike da zbilja
Ja mislim, recimo, etiku treba pothitno jako pojačati u školama, jer tehnologija stavlja pred nas velike etičke izazove. Da, u svim branšama, evo i po pitanju bioetike kad govorimo o medicini. Gospodin Sabol, jeste li vi isto, evo, zagovornici ideje da će svijet biti bolji, kvalitetniji uz pomoć umjetne inteligencije, tvrde da zapravo većina grešaka se učini, da je zapravo ljudski faktor. Primjerice, evo kad govorimo o automobilima bez vozača, tu su čak izračunali da to su toliko snažna znanja i dobri softveri da će biti manje prometnih, jer je čovjek uvijek taj koji najviše griješi. Da. Pa umjetna inteligencija, mi sad govorimo o umjetnoj inteligenciji, to nije umjetna inteligencija, to su statističke metode. Mm-hmm. Mi ne volimo govoriti o umjetnoj inteligenciji kad u tvrtki pričamo o tim novim projektima, mi gradimo sve na tehnologijama umjetne inteligencije. Mm-hmm. Dakle, to su statističke metode, strojno učenje gdje se sa puno podataka računalo nauči interpretirati neke situacije. Međutim, to su vrlo uska područja, vrlo specifični zadaci, to nije inteligencija. Kad će se inteligencija stvarno umjetna inteligencija, da li će postojati, ja za sad ne brinem. Mislim da, zato jer dobro razumijem o čemu se trenutno danas radi, kako to danas funkcionira, međutim ne mogu garantirati što će biti u budućnosti. Naravno, vidimo sad vožnja, da, ja mislim da zapravo ako mi pustimo računalo vozit auto, vjerujem da je u prosjeku bolje nego čovjek, jer ne radi ove greške koje radi čovjek često, ili se ne opušta ili ne prestane gledati. Međutim, kako ćete nekom objasniti da računalo vozi bolje od njega? Mislim da to niko neće. Dakle, prosječno da, računala su bolja, a da li će to biti prihvaćeno od strane vozača koji će i dalje misliti da su oni najbolji vozači, neće tako brzo. Mm-hmm. Tako da imamo tu baš taj izazov. Dobro, sad ima i dosta tih podijeljenih mišljenja vezano za, evo sad, automatizirane odgovore korisnicima. Netko kad krenu ovi sekretarice telefoni odustao, recimo ja. Dakle, ljudi dalje traže živu osobu. Hoće li to biti nešto što će iščeznuti u budućnosti? Pa mislim, svakako one stvari koje se mogu automatizirati će se automatizirati. Ono što vjerujem, međutim, samim time ta ljudska komponenta će dobivati na vrijednosti. Mm-hmm. Tako da ja se ne bi se bojao toga, ali ono da neke dosadne poslove zamijenimo umjetnom inteligencijom, ja mislim da je to izvrsno i dobro, ili naporne poslove. Čini mi se, mislim, i ono što danas vidimo, danas imamo puno umjetne inteligencije, a imamo manjak radne snage. Ja mislim da će, dakle, ta ljudska komponenta biti zapravo sve važnija i da se tu ne moramo brinuti. Dakle, ne moramo se brinuti da će u idućih nekoliko godina u nekim branšama zbog, dakle, uvođenja novih tehnologija biti ljudi na burzi rada. Pa mislim, sigurno je izazov u nekim segmentima da će neke poslove računala moći zamijeniti. Međutim, onda imamo tu tehnologiju koje možemo ljudima pomoći ili da se prekvalificiraju ili da nauče nešto novo i to nauče brže, nauče jednostavnije i zapravo ja sam uvjeren da zapravo ta ljudska komponenta da ju je teško zamijeniti. Spomenuli ste mi Facebooka, to nam je evo tema koju smo doista pratili i svi na neki način bili oštećeni. E sad, Facebookova zviždačica koja je iznijela interne podatke i zapravo optužila i prokazala sustav u kojem je radila zbog toga što drži do rasta pod svaku cijenu i zbog toga što evo nije se više pobrinula za korisnike svojih platformi. Sad tu se otvorila cijela jedna tema i tema koliko smo ovisni o toj dotičnoj mreži, ali i tema treba li divove poput Facebooka bolje regulirati, kontrolirati i ubaciti, dakle, ovu kategoriju vrijednosti, etike?
Pa to je veliki, sigurno veliki izazov na koji način taj problem riješiti, jer problem sigurno postoji. Vi sad imate na Stanfordu, MIT-u, sve veće grupe koje istražuju problem etike u tehnologiji. Ono što ja osobno mislim, znači ja ne znam koje je rješenje za riješiti taj problem, ali, odnosno znam, ali ja vam reći dugoročno. Po meni je, znači kad gledamo obrazovanje, mi smo uvijek smo fokusirani na ocjene, ishode učenja i tako dalje, a nekako smo počeli zapostavljati ono, po meni što bi trebalo biti temeljno, a to su vrijednosti. Jer odluka da li takve stvari raditi ili ne, dolazi do, ajmo reći, nekih vrijednosti koje vi imate kao osoba, koje vi imate kao organizacija i gdje ćete reći, ok, to možda će ostvariti veći profit za našu tvrtku, ali mi nećemo to raditi jer vidimo kakav negativan utjecaj ima na društvu. I baš zato je, mislim, jako važno, mi smo počeli raditi sa psiholozima da njihovo znanje uključimo u razvijanje tih vrijednosti u kurikulima koje dostavljamo u škole. I mislim da moramo puno maknuti se ono toliko od mjerenja znanja i staviti više raditi sa djecom, razgovarati s njima, razvijati kritičko mišljenje i empatiju i sve te stvari, jer ta tehnologija nije ni pozitivna ni negativna. Tehnologija je tehnologija. Ono kako ljudi koriste te tehnologiju daje taj predznak. I to je jako bitno s djecom razgovarati i učiti ih utjecajima. Gospod Sabol, osjećate li vi taj primat za rastom pod svaku cijenu, evo, i razgovarajući sa vašim, evo, možda konkurentima i prateći, mislim, to je sad isto ta pitanje o rastu, o overloadu, o jednoj ružnoj strani kapitalizma i korporativnog kapitalizma koji dosta može skrenut u neke smjerove koji nisu vrijednosno u redu. Da. Mislim, ovo što se dešava danas je, mislim, taj rast pod svaku cijenu je zapravo neka mantra. I ne čudi me zapravo ovo što se dešava. Ono što se dešava s Facebookom konkretno, dešava se to da je sve automatizirano. Vi možete objavljivati sadržaj i kupiti objavljivanje sadržaja automatizirano. Niko vas neće puno provjeravati. Isto tako metode kako Facebook radi, dakle Facebookov sustav pojačava ove stvari koje su kontraverzne, koje neke ljude razljuti, koje neke ljude zapravo ono, govorim da su u pravu i to je jedan sustav koji je opet automatizirano. Dakle, potencira sukob na neki način. On potencira sukob i to je zapravo ugrađeno, to je ona jezgra. Jer je to dobra roba. To je jezgra zapravo kako Facebook radi i to je veliki izazov, ogroman izazov za njih. Mislim, mi to nismo razumjeli do sad i polako tek razumijevamo što se dešava, da je to stvarni problem. Ja mislim da to je stvarni problem i to se teško s tim nositi. Mislim, kad nekako, znate ono, kad niste u pravu na Facebooku, pa to je najgora stvar na svijetu. To ljude zapravo radi od ljudi ono što ne bi trebali biti. Ne? I bojim se da su to nekakve sile koje potpuno ne razumijemo. Da, i koje vidimo tek moramo u medijskom terenu ove ideološki sukobi i okršaj su najstrastveniji i najžešći. Ba, u samoj završnici ću vas pitati, evo, nastavno na ovaj okrutni kapitalizam i tako. Imaju ljudi svi neki dojam ili je to sad opći dojam u ulice da se radi više na svim platformama, da jednostavno ne možete uspjeti ako valjda ne iskrvarite. Kako je na vašim terenima, evo, kako se vi nosite sa stresom? Kažete da u startupu, ako se ne radi se i preko 12 sati dnevno, to je sad za sindrom burning out. Ja mislim da sam nedavno baš Damira pitao kako se on nosi sa stresom. On samo izgleda jako smireno da. Sad. Mislim, to je veliki izazov. Ono što ljudi zaboravljaju da osim, vam reći, fizičke komponente, tu postoji mentalna komponenta koja je, recimo, u Hrvatskoj
dosta stigmatizirana. Da, jako puno pričamo, do duše, u ovom koronavirusno vrijeme, o mentalnom zdravlju. Da, da, mislim, isto bi trebali voditi o tome obzira kao što vodimo prema fizičkom zdravlju. Ja osobno pokušavam barem sat vremena dnevno hodati i malo se onako imati vremena kad se maknem od tehnologije i svega. To je veliki izazov. Nije da mi jako dobro ide nošenje s time, ali evo, i potražio sam pomoć, tražim savjete i imam sada isto sjajnu ekipu iza mene koja me upozori kad dođem do ruba. Do ruba, da, pa kažu, ne da, pa kažu Marine, odmori se malo. Dobro, neki pređu preko ruba pa se vrate pa kažu da budu jači, da. Ali dobro. Gospodin Sabol, kako se vi nosite sa svim vašim ovim pohodima poduzetničkim? Mislim, to je jedna iznimno intenzivna kognitivna zapravo, kognitivno opterećenje. Ja nemam problema, ne radim ja puno, ali to kognitivno opterećenje koje je stalno, mislim, ne radim puno, ne radim previše bih rekao, kognitivno opterećenje koje je stalno i taj poduzetnički, ono, to se zove roller coaster, dakle ono gore-dole, jedan dan si super, drugi dan... A vi ste zapravo u stalno nekom atmosferi nesigurnosti. To je kontinuirana atmosfera nesigurnosti, to je, da, jako lijepo ovako rečeno. Mislim, ja sam izgorio dva puta u životu na poslu, tako da, ja... Da, vi ste i pauzu svojevrsnu radili. Jesam, da. Izgorio sam i onda sam si uzeo godinu dana pauze i došao sam k sebi. To je iznimno ono, to je vrlo intenzivno i treba se naučiti nositi s time, treba si dati vremena za sebe, za obitelj, za nekakve svoje hobije. Ja isto puno hodam i to mi je nakon pola sata šetnje, ja se puno bolje osjećam, moj mozak bolje radi i mislim da me to dosta čuva sad u zadnje vrijeme. Ja, to je moj recept. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, mislim da je jako puno bilo ideja i zapravo i potpore svima onima koji su u ovom poslu, koji imaju ideje i koji žele i start-up početi, pa evo, imati motivaciju i strasti da ostvare svoje snove. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala što ste nas pratili. Izvan okvira je u ovom formatu ponedjeljkom i svaki ponedjeljak je neka druga tema. Laku noć.